Povratkom u Hrvatsku Danijela Balikić napravila je zaokret u karijeri i osnovala farmaceutsku tvrtku koja proizvodi super hranu za ljude i životinje. Nakon godina istraživanja tržišta, početkom 2016. godine, izgrađen je i laboratorij za istraživanje i razvoj u Marijancima kraj Osijeka, a otvoren je i farmaceutski proizvodni pogon u Zagrebu. Sanjajte i odvažite se bez strahova, poručuje junakinja ove priče, koje su američka iskustva bila presudna u životu. Možete li nabrojiti na prste jedne ruke zemlje u kojima ste živjeli? Dobro, Britanija, Švedska, Francuska, Grčka, Albanija, Makedonija, Nizozemska i Sjedinjene Američke Države. Onamo se s vojvođanskih salaša prvi put u svijet otisnula njezina obitelj. Već dio obitelji je bio tamo u Chicago i lijepo je odrastati tamo. Chicago je vrlo zabavan grad koji ima pun izazova za dijete i u smislu odrastanja. A ono što je jako bitno je taj dio obrazovanja, formalnog i neformalnog. U tokom tog odrastanja školovanja naučite da imate pravo na grešku. Netko vas konstantno podržava, ajmo naprijed. Inovacija je temelj za razvoj čovječanstva, kaže ova poduzetnica, pa se tako u svojim 50-ima i sama odlučila na velik zaokret u karijeri. Tako je nastao patent koji ju je uvrstio među 100 najboljih svjetskih start-upova na području zdravlja i medicine. Immuna Alpha su tablete kozjeg i kobiljnog mlijeka sa dodatkom 5 ljekovitih biljaka i to je nešto što je meni u biti jako puno pomoglo u mojoj borbi za zdravlje. Poslovni uspjeh dogodio se poslije teškoga životnog razdoblja u kojem je izgubila kćer i preživjela zloćudnu bolest. Ne postoji veća bol. Vlastitu je borbu iskoristila kako bi poslije pomagala svima. Istinski pomaže ljudima i to je moje ogromno zadovoljstvo koje dobijam iz svega toga. Malo manje zadovoljstva pak pruža hrvatski poslovni mentalitet. U svim nekim većim zemljama, Njemačka, Francuska, svi podržavaju svog domaćeg malog poduzetnika, domaću proizvodnju i to je cilj. Međutim, ovdje nije toliko i mali poduzetnici se moraju dosta namučiti, tu vlada koliko ga zna, ja ne znam nikoga. Nedostaje nam zajednički cilj napretka, kaže, na koji je navikla radeći u inozemstvu. U Švedskoj je završila socijalnu pedagogiju. Kao stručnjakinja Europske komisije radila je s ranjivim skupinama, mladima i ženama, te ih usmjeravala, osnaživala. Među mnogobrojnim priznanjima ističe nagradu mreže hrvatskih žena Utjecajne hrvatske žene, zbog koje se i poslovno povezala s danas dobrom prijateljicom Hedom Martinom Šolom. Danijela nam se obratila na Institutu za neuromarketing kako bismo napravili kvalitetna, kognitivna, emocionalna i razna neuromarketinška ispitivanja njezinog proizvoda Immuna Alpha. Ono što smo mi uspjeli sa tim istraživanjem dokazati je kakva je emocionalna povezanost između brenda Immuna Alpha i između njezinih klijenata, pošto taj proizvod je izuzetno inovativan, izuzetno dobro plasiran ne samo na hrvatskom tržištu nego i u inozemstvu. Tablete nisu izložene bilo kojim dodatkom nekog kemijskog elementa i to je opet ta unikatnost zbog čega smo i proglašeni dobili sve te medalje koje jesu, jer smo uspjeli zadržati u svom, ajmo reći, izvornom obliku. Zajednička će istraživanja uskoro biti objavljena u jednom od uglednih međunarodnih znanstvenih časopisa, a njezin proizvod već puni police ljekarna diljem Europe. Uskoro bi mogao i u Aziji, skromno će Danijela. Moja je neka želja da stvarno stavim Hrvatsku na mapu. Osim što je lijepo živjeti tu i sve, nego tu dolazi inovacija, tu dolazi pamet, tu dolazi ideje, tu dolazi toliko toga nam je na planju od prirode dano, toliko toga imamo, zašto ne bi to iskoristili?
Njezina je poruka vrlo jasna. Sanjajte, ali se i odvažite, jer ako imate dobru ideju, možete uspjeti bilo gdje u svijetu. Njezin najveći uspjeh dogodio se baš u Hrvatskoj. Zato će i dalje na relaciji Osijek-Zagreb putovati, sanjati i stvarati, zaposliti mlade obitelji.